Pozdrav svima. Danas ću vam govoriti, a možda vas i nešto naučiti o autorskim pravima. Od kada je počela ova pandemija koronavirusa i zadesila nas online nastava, svi smo se našli u nekoj novoj nama nepoznatoj situaciji i morali smo u jako kratkom roku pripremiti se na drugačiji oblik poučavanja. Iako smo u prvom polugodištu ove školske godine nastavu održavali u realnom vremenu preko Microsoft Teamsa, to jest pomoću video poziva u Microsoft Teamsu, prošle školske godine svatko od nas je nastavu održavao na unaprijed dogovoren način, ali ipak svatko malo drugačije. Neki su koristili Microsoft Teams, dok su neki zadatke, videa, snimke i ostalo slali preko Vibera, WhatsAppa, e-mailom ili nekakvim drugim načinima. Mnogi od nas počeli su pripremati video lekcije, što je ipak bila novost u načinu poučavanja, jer smo to počeli raditi svakodnevno. Neki su se u tome snašli jako dobro, neki malo manje dobro, ali svaki trud je bio prepoznat od strane djece, roditelja, kolega, a naravno i ravnatelja. Zašto tema autorska prava? Dok se pripremamo za nastavu, često radimo PowerPoint prezentacije, nastavne listiće, a sad u ovim okolnostima i video lekcije. Prošle školske godine, dok sam radio video lekcije i objavio ih na YouTube, nisam poštovao sva pravila koja sam trebao poštovati dok sam objavljivao navedene lekcije. Naknadno sam razmišljao o tome i nakon razgovora s ravnateljicom odlučili smo da bi bilo korisno na nekom od učiteljskih vijeća napraviti kratko izlaganje na tu temu. Tako ćete vi danas slušati o autorskim pravima. Autor i autorsko djelo. Prema Hrvatskom zakonu o autorskom pravu i srodnim pravima, autorsko djelo je originalna intelektualna tvorevina iz književnog, znanstvenog i umjetničkog područja, a autor je fizička osoba koja je djelo stvorila. Autorom se smatra ona osoba čije je ime naznačeno na primjerku autorskog rada i pri njegovoj objavi. Koautori ili suautori su osobe koje su djelo stvorile zajedničkim radom i njegovim se doprinosima ne mogu samostalno koristiti, već imaju zajedničko autorsko pravo na autorsko djelo. Znači, koautori preuzimaju i zajedničku odgovornost za djelo. Nešto ću reći i o kriterijima autorstva. Uz autorsko bi djelo kao autori trebale biti navedene samo one osobe koje zadovoljavaju sva četiri kriterija autorstva. Da li su značajan doprinos konceptu ili oblikovanju rada, sudjelovali su u stvaranju početne verzije, odobrili su završnu verziju i posljednje, preuzeli su odgovornost za sadržaj cijeloga rada. Svi ostali suradnici koji su zadovoljili samo neke od kriterija navode se u napomeni uz rad. To su primjerice zahvale. Postupak navođenja kao autora osobe koja nije zadovoljila sve ove kriterije prethodno nabrojane smatra se neetičkim. Sljedeći oblici autorstva su nedozvoljeni. Počasno autorstvo, gdje je osoba navedena kao autor iz zahvalnosti suautora za neke ranije doprinose. Gostujuće autorstvo, osoba je navedena kao autor jer suautori smatraju da će navođenjem te osobe kao autora povećati ugled autorskog djela.
podmetnuto autorstvo, osoba je navedena kao autor, a da nije o tome obavještena. I posljednje, autori duhovi, osoba koja zadovoljava sve kriterije, nije navedena kao autor. Autorsko pravo je pravo autora u pogledu njegovog autorskog djela. Autori djela iz područja književnosti, znanosti i umjetnosti imaju isključivo pravo korištenja svog djela, a drugima mogu odobriti ili zabraniti korištenje djela. Ako odobre, odlučuju pod kojim uvjetima će odobriti korištenje djela. Zašto toliko pričamo o autorskom djelu? Većina ljudi shvaća da ne može ići ulicom i prisvajati tuđe stvari. Dobro, ima oni koji to i ne shvaćaju, ali ne možete uzeti nečiji automobil ili ući u knjižaru i uzeti knjigu bez da ju platite. Ali kada je riječ o intelektualnom vlasništvu, ljudi ga često prisvoje bez da razmišljaju da je to netko napravio i da je to zapravo njegovo djelo, točnije autorsko djelo. Iako je neopipljivo u digitalnom obliku, intelektualno vlasništvo ima sva obilježja imovine. Možete ga kupiti, prodati, zamijeniti, pokloniti ili naslijediti. Isto kao i osobni automobil, stan ili kuću. Prosvjetni radnici često koriste fotografije koje pronađu na internetu dok pripremaju prezentacije, nastavne listiće ili video lekcije. A pri tome moramo razmišljati o tome da su te fotografije objavljene na internetu također nečije intelektualno vlasništvo i zaštićene su kao autorska i umjetnička djela. Ne smiju se nadalje rabiti bez dozvole njihovih vlasnika. U protivnom, vi kršite pravila. Neki autori svoje fotografije zaštite koristeći se vodenim žigom, to jest umeću u fotografiju slova kojima štite svoju imovinu od nedopuštenog korištenja. Kako je ministar najavio da od ponedjeljka predmetna nastava opet kreće s online nastavom, pa ćete sigurno opet raditi video lekcije i koristiti razne fotografije s interneta. Postoje stranice koje nude obilje besplatnih fotografija ili pjesama koje smijete koristiti. Te slike, fotografije ili glazbu možete preuzimati jer su autori dali pravo za daljnje korištenje. Ovo su neki primjeri. Imamo stranice za preuzimanje slika sa svim autorskim pravima i stranice za preuzimanje glazbe sa svim autorskim pravima. Kako je ovo video pa ne možete kliknuti na poveznice, u opisu videa postavit ću ove poveznice te druge poveznice koje sam koristio u videu. Često nam je najlakše otvoriti neki internet preglednik i u Google upisati pojam koji tražimo. Na primjer, trebamo fotografiju za neku video lekciju. Možemo se lako zaštititi da ne bi prekršili zakon. Dovoljno je ispod fotografije napisati izvor. To ćemo napraviti tako da kopiramo mrežnu adresu na kojoj se nalazi fotografija i napišemo nadnevak kada smo preuzeli tu fotografiju. Postoji i nešto što se zove Creative Commons licenca. To je skup jednostavnih pravila kojima autori štite svoje djelo, a istovremeno ga besplatno daju drugima radi obrazovanja i društvene korisnosti. Strukturu i obrazloženje možete pogledati na fotografiji, a više o tome možete pročitati na poveznici koja je u opisu videa. Kako provjeriti uvjete uporabe pogledajte na sljedećoj fotografiji. Nakon što u Google upišete, na primjer, pojam pas i kliknete na slike,
odabraćemo sa strane alati i licence Creative Commonsa. Nakon što kliknete na podatke o licenci, vidjet ćete pod kojim uvjetima možete koristiti fotografiju. To bi bilo sve od mene za danas. Nadam se da ste naučili nešto novo. Hvala vam na vašoj pažnji, a u Microsoft Teams postavit ću svoju prezentaciju gdje možete kliknuti na poveznice, a ovdje možete još jednom pogledati video lekciju. Hvala vam još jednom. Ovo je literatura koju sam koristio. Doviđenja.